Poštovani slušatelji i gledatelji, dobrodošli u novo izdanje emisije Gost dana. Danas ćemo se baviti sportom, a to su uvijek aktualne teme ovdje u Gostu dana, meni najprirodnije, pogotovo kad pričamo o nogometu. A ono što najviše volim je nekakva brzina. Brzina ne samo da se tiče sportova, tiče se i ovog medija na kojem danas emitiramo program, odnosno Trend radija, ali i Trend televizije. Ovih 30 minuta vama će biti jako zanimljive, jer ćemo imati dva Željka čak u studiju i pričamo o Quattro River Reliju, a oni su Željko Magličić i Željko Fanjak. Dobro jutro. Dobro jutro, Eva, hvala na pozivu. Dobro jutro vama i svim vašim slušateljima i gledateljima. O, dobro je, fino ste ukočeni za jednu ovako opasno dobru brzinsku temu o kojoj ćemo danas razgovarati. Evo, na početku gospodin Fanjak može reći kako ste došli na ideju da ususret VRC-u napravite svoj vlastiti reli. Pa zapravo ideja je došla od Željka broj 2 koji sjedi pored mene. E tako ćete biti B1 i B2 u emisiji ovoj, može. Da, zato smo se izbunili kojeg Željka prozivate. Ja bih rekao da je sve krenulo prošle godine kad je VRC došao u Hrvatsku pa tako i u Karlovačku županiju i onda se stvorio taj nekakav hype među širom javnošću, pa evo imamo i Željka koji je naš Karlovčanin, odnosno iz Gornjeg Zreča, ali tako, da se ispravno izrazim, koji je vozio VRC i potencirao je priču da imamo i jedan lokalni reli, odnosno govorimo o Europskom prvenstvu, prvenstvu Hrvatske u reliju, i ta inicijativa je došla u Karlovačku županiju, odnosno turističku zajednicu. Mi smo objeručke prihvatili i evo danas svjedočimo da ćemo za 20 dana imati prvi Quattro River Rally u Karlovačkoj županiji. Kad kažeš prvi, to znači da mislite to održavati tradicionalno, a drugi pa treći pa... Tako je, da. Pa evo, s obzirom da je Quattro River Rally, skraćeno QRR, svojevrsna uvertira u VRC koji će se održati 4 tjedna nakon. VRC dobio ugovor 2+1, znači treba bi sigurno 3 godine biti u Hrvatskoj i Karlovačkoj županiji i mi vjerujemo da ćemo i QRR sigurno održavati u tom ritmu, ako ne i duže. Intencija da to bude tradicionalni reli, pa iz toga razloga prvi. Ledo vas nije tužio? Ne. Zbog Quattro sladoleda. Aha, zbog Quattro, pa nije, da, evo, zvučno ime, mi smo napravili poveznicu s rijekama, tako da za sad se dobro primilo među fanovima i vjerujemo da će biti sve okej. Dobro, Željko, evo odakle ideja. VRC prošle godine osvojio je simpatije ne samo žitelja Karlovačke županije, već cijele Hrvatske i svijeta. Evo, kako misliš da bi ovo moglo zaživjeti? Pa ideja je, ono, čisto jer eto, ja taj sport volim, živim, ono, nekako slobodno vrijeme mi je fokusirano u tom pravcu i uvijek sam nastojao da nekako proširimo i broj samih natjecanja kod nas, a zapravo kad je VRC došao tu, on je mnogima otvorio oči i zapravo povećao nekakav javni interes za tim sportom. Da se nije desio, možda se ni ovo ne bi realiziralo i ja mislim da će biti još puno takvih primjera na razini naše države, nadam se i na razini ove županije, ovoga, da pokrenemo još neke druge stvari, jer realno autosport je kod nas na dosta nekakvim niskim granama, dosta nisko pao, ovoga, čak i javnost nekako, evo, ja ne znam, ja mislim da dok nisu ti VRC auti zabrundali ovuda, da smo nekom rekli reli, mislim da ne bi ni znali šta to zapravo znači. Pa dobro, mislim, svi smo nekako pratili tu formulu, ne znam koliko je ko prilike imao, jel, ići gledati formule van, ali možda nije jedan od najpopularnijih sportova, evo da, to se mogu složiti. Dobro, u svakom slučaju, veliki entuzijazam mi se čini na ovom projektu, morate ipak pokazati nekakve rezultate, evo, Željko broj 1, može li... Ne, Željko broj 1 si ti, znaš, kao okay. Prvi si do mene, pa kao ti si jedan. Okay, dobro. Da. Ovaj, što misliš, kako opravdati sve ovo što ulažete sada truda i kakva reakcija će biti između ostalog publike? Da, ovoga, ja se moram složiti da je ogroman entuzijazam ovdje uložen, ne s moje strane, ne pričam o tome, nego evo, županija, gradovi, svi općine, ponajviše turistička zajednica Karlovačke županije i ove neke regionalne koje su tu uključene su stvarno se dale u ovaj projekt, ono, da još uvijek dan danas onako gledam sa strane i divim se tome, svaka im čast.
ja mislim da će rezultati doći. Mislim da je nerealno očekivati rezultate odmah sad, prvi put, jer stvarno radimo nešto prvi put i stvarno nam trebaju godine strpljenja da pravi rezultati dođu. Ali ja mislim da kad jednog dana dođu pravi rezultati, mislim da ćemo onda pričati o jednoj manifestaciji, jednoj od glavnih manifestacija u Karlovačkoj županiji i ne znam, gradu Karlovcu ili koji će već biti u narednim godinama uključen. Nešto što će ovdje dovoditi velik broj domaćih, stranih turista, posjetitelja. Ja se nadam da se možda zakotrljaju nekakve poslovne prilike. Automotosport je velik pokretač turizma, gospodarstva općenito i ja mislim da dugoročno to može biti jedna jako, jako lijepa i jako velika stvar za ovu županiju. Mislim da je ovo prilika da se Karlovačka županija stavi na kartu hrvatskog autosporta, gdje je realno nije bilo uopće, a pošto ima veliki udio u samom VRC-u, velik broj etapa se vozi tu, mislim da smo načeli nešto što može postati velika stvar. Direktor turističke, županijske turističke zajednice nam možda može reći u ovom prvom dijelu emisije koliko košta ova priča? Pa mi tu govorimo o jednoj manifestaciji nacionalnog karaktera i ona se po kategorizaciji svrstava u top manifestacije. Dakle, to su manifestacije sve koje su preko 300.000 kuna u ukupnom financijskom dijelu. Teško je izračunati točno u kunu koliko će koštati manifestacija, ali svakako ona je top manifestacija i ovo što je Željko rekao, ona će imati velik značaj za turizam Karlovačke županije i svih gradova i općina na kojima će se održavati. Evo, već sad bilježimo velik interes posada i vozača koji će doći, koji se prijavili ne samo iz Hrvatske nego iz obližnjih zemalja. S njima dolaze i popratno osoblje i ja vjerujem da ćemo sigurno u tim periodima imati kompletnu popunjenost smještenih kapaciteta. Hoće li ih uopće biti dovoljno? Pa evo, to je dobro pitanje. Kad god imamo nekakvu top manifestaciju u Karlovačkoj županiji, suočavamo se sa činjenicom nedostatka smještenih kapaciteta. S jedne strane, ne možemo živjeti samo od manifestacija pa reći ljudima dajte otvarajte, jer teško je držati taj ritam da imamo svaki tjedan nešto, ali evo, kad se dogodi tako jedna velika manifestacija, onda je uvijek se traži krevet više. Idemo na kratku pauzu. Evo nas natrag u emisiji Gost dana, Željko Magličić i Željko Fanjek su preko puta mene, dakle Double Ž u studiju naziva B1 i B2. Pričamo o Quattro River Rallyu koji će se prvi puta održati u Karlovačkoj županiji, pa vrijeme je da saznamo gdje, kako ste organizirali taj vikend, gdje se, s čime se kreće, koji je dan najzanimljiviji. Željko, jedan. Hvala. Znači, event zapravo počinje u petak, kada posade dolaze, kad se otvara servisno parkiralište i obavlja se taj administrativni dio natjecanja, tehnički pregled i tako dalje. Međutim, za posjetitelje ovoga je bitno ono što počinje u subotu. U subotu do podnevnim satima imamo takozvani shakedown, to bi preveli kao tresanje, mada ne znači ništa ovoga. To je zapravo nekakav trening, ajmo reći, nekako zagrijavanje. Ono će biti... A to je ono kad upalite tek auto, jel? Ne. To je u leru i stišćete ga. Da, ajmo reći. Znači, to je nekakvih, ne znam, 5 km, ajmo reći, kao pravog brzinca. Vrijeme se mjeri sve kao za pravo, ali to vrijeme kasnije u rezultatu ne znači ništa. To služi za nekako podešavanje auta, zagrijavanje, evo doslovno. To će se održati tamo negdje, mislim da je start u blizini mosta u Novigradu na Dobri. I vozi se tamo negdje prema Skupici, ja ne znam ja točno, iskreno. Popodne je ceremonijalni start, to mislim da je jako lijepo za vidjeti, definitivno bih pozvao sve iz Karlovca, evo ako smijem, ne znam koje su mjere uopće još na snazi, ako smijem pozvati uopće, rampa će biti postavljena tamo u Perivoju kod spomenika Žabi, jel? Dakle, na samom početku Radićeva prema Korzu, tamo će svaka posada u razmaku od minute proći rampom, možda reći nešto o sebi, imamo himnu i tako neke svečane dijelove programa i nakon toga počinje ozbiljna stvar, počinje prvi brzinski ispit i jedini tog dana koji je kružnog karaktera, zbog toga jako atraktivan. Dakle, svaka posada vozi dva kruga,
tamo na lokaciji negdje od sportske dvorane pa prema Šumari, jel tako, starački dom, tamo taj, taj dio grada. Tu se, ako se neki sjećaju, pred, sad je to 14 godina, mislim, vozilo zapravo nešto jako slično, vozio se jedan rally, tada se zvao ORC, i zadržali smo tu istu, ajmo reći, konfiguraciju brzinskog ispita. I to je sve za subotu. Nedjelja je onda puna, puna događanja, vozi se ukupno 6 brzinskih ispita, to jest 3 različita svaki po 2 puta. Jedan se vozi na području grada Ozlja, konkretno je relacija od, ne znam da li od Vrhovca do Vrškovca ili obrnuto, evo nisam siguran, pošto jako su slični nazivi. I drugi je zatim od Novigrada na Dobri, pardon, od Vinskog vrha prije Novigrada na Dobri, pa do Duge Rese. Taj je vrlo sličan, nije identičan, ali vrlo sličan kao što se vozi na VRC-u i kao što će se voziti i ove godine. I treći posljednji je od Banjskog sela do Gornjeg Bukovlja. Znači, opet je vrlo sličan jednom ispitu koji se vozio i koji će se voziti opet na VRC-u, ali opet je nešto malo izmaknuto. Dakle, svi ovi brzinski ispiti koji se voze u nedjelju su zapravo jako slični VRC-u, nijedan nije identičan i to, je, to smo ih htjeli postići, znači htjeli smo napraviti, ajmo reći, reli, mali reli koji je pristupačan za nekog ko ne vozi svjetsko prvenstvo, a može se voziti istom etapom gdje se stvarno vozilo svjetsko prvenstvo, gdje su veliki prvaci vozili itd. Mislimo da je zbog toga on na neki način atraktivan za svakog natjecatelja, pa i za gledatelje. Čak smo nekako mislili da ćemo možda dobiti nekakve ove top, top svjetske posade da bi tu došle trenirati, međutim nastao je nekakav, nekakva zapreka u pravilniku, jer je vremenski to preblizu samom, samom VRC-u, pa bi se to smatralo kao nekako zabranjeno, nedozvoljeno treniranje, tako da od toga neće biti ništa, ali unatoč tome očekujemo velik broj i domaćih posada, to evo stvarno s kim god sam pričao, ovoga, svi su zainteresirani, svi su se najavili da će doći, osim možda par njih kojima, kojima auti nisu spremni, jer je relativno to rano u sezoni, već imamo nekakve prijave iz, iz inozemstva, mislim da i Slovenije velik broj, Mađarska, Austrija, Njemačka, čak iz daleke, evo da li Litva ili Latvija, nisam siguran, tako da ja mislim da će stvarno biti jedna lijepa i brojna priredba. Vi također nastupate? Da, ja također nastupam. Željko mi nije suvozač, samo da ne bi bilo nesporazuma. Ja doduše sa baš sa suvozačem imam nekakvih malih još neriješenih poteškoća, jer moj dosadašnji suvozač koji me pratio stvarno godinama, skoro od samog početka, je prošle godine odlučio, ajmo reći, objesiti, što da kažem, radar o klin, jel? Nisu kopačke. Tako da sam zapravo evo još dan danas u potrazi za suvozačem. Evo mogu ja. Može, mjesto otvoreno. Koja je plaća? Pa zapravo ti plaćaš. Ja plaćam. Da. Tebi da voziš. Jel? Da te vozim, da. Ma daj, nema šansa, ono, ništa, nula bodova, to tako ne može ići, dobro? Skup sport. Znači, zato i tražiš ovo, da, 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 čovjek je odustao, dobro. Šalim se, naravno, ovoga, imam par opcija, vidjet ću koja, je, koja će biti ovoga tu nekako optimalna, vjerujem da će se to riješiti do tog datuma, siguran sam, tako da bit će sve ok, ali bit će za mene evo jedan novitet, jedna možda otegotna okolnost, jer ipak treba će mi nekakva prilagodba na, na novog čovjeka. Aha, dobro, nema sad obrane, očekujemo nekakav rezultat. Da, hvala na presingu. Kakav ti rezultat očekuješ? Pa ja, evo, stvarno nemam očekivanja za rezultatom, prvenstveno jer imam toliko tih, sad nisu izgovori, nego su stvarno objektivni problemi. Znači, prvo, prošle godine sam nastupio samo na 2 utrke, od toga ovu drugu sam imao tehnički kvar, to jest na obje sam imao tehnički kvar, ali na ovoj drugoj, na samom početku, tako da nisam baš u nekakvoj formi, jel nisam bio u trkačem autu već više od pola godine, to je loše, to je stvarno loše za moju formu. Druga stvar, evo, mijenjam suvozača, tako da sigurno mi treba nekakva adaptacija na njega. Tako da ono, mislim da ne kotiram, kad bi bila kladionica, mislim da ne bi kotirao baš najbolje, ali meni je stvarno najbitnije da se event održi, da prođe dobro,
ja se na kraju krajeva onako vozim nekako, ajmo reći, više za svoj gušt, znači meni je bitno da meni bude dobro, da mi osjećaj bude dobar, da meni bude brzo, da sam sebe malo uplašim tu i tamo i to mi je to, ono, ako uspijem možda na kojem brzinskom ispitu ovoga pojedinačnom ostvariti nekakav dobar rezultat, kao što sam lani na VRC-u, to bi mi značilo puno, ali realno da bih mogao držati nekakav kontinuitet kroz cijeli reli i ostati negdje visoko, realno ne očekujem tako nešto. Dobro, koji je tvoj limeni ljubimac? Moj limeni ljubimac će na ovom reliju biti opet kao i prošle godine unajmljena Ford Fiesta od jedne slovenske momčadi. Čak zapravo to neće biti taj isti auto, mnogi će se sad sprdati jer taj isti auto me lani izdao dva puta, znači na oba relija sam imao odustajanje zbog tehničkog kvara. Dakle, ista momčad, ali drugi auto, naime ista momčad je sad nabavila auto koji je unazad dvije... Tehnički čak... ispravan. Nadamo se. I to je auto, rekao bih, sa pedigreom, baš iz M-Sport tvornice i taj auto je, ne znam da li dvije ili tri godine za redom vozio osvajač titule prvaka, juniorskog prvaka svijeta, još dodatni pressing, jel? Ovoga, dakle, eto, to će biti isti auto, auto mi je nekako sjeo, dosta mi je ono user friendly, dosta mi je jednostavno ga koristiti jer ne zahtijeva nekako puno adaptacije. Sve skupa mi je to nekako optimalno, tako da stavio sam na stranu opciju svog auta, koji je ipak i malo zastario, nije toliko atraktivan i tako dalje, tako dalje. Dobro, moram te rezati malo, imamo jako malo vremena. Koliko košta ta Ford Fiesta od oka? Ne najam, nego inače koliko košta? Aha, pa evo, da neko želi kupiti auto, to je red veličine 50-60 tisuća eura. A dobro, ako je odgovoran ako se slupaš ili nešto, onda plaćaš ti trošak auta. Vozač je uvijek odgovoran za sve. I plaćaš cijeli iznos auta. Bome, to je najveći pressing zapravo u cijeloj ovoj priči. Koje su ti prednosti, a koje mane kod vozača? U čemu si dobar, a u čemu si onako nešto ti klisko područje? Loš sam na mokrome, znači imam jako malo iskustva na kiši, blatu i tako dalje, a zapravo se baš i pribojavam da bi Quattro River Rally mogao biti možda čak i po snijegu, jer mislim smo lani u to doba imali čak i snijeg. Imali smo mi 20. nekog četvrtog snijega, tako da se sve promijenilo. Što bi dobro. Severina rekla, i snijeg u maju smo imali. Da, je. Ovoga, tako da ako budu takvi uvjeti, tu onda znam da ne mogu dati nekakav rezultat. A inače, ono, šta ja znam, evo, možda mogu negdje tu i tamo bljesnuti, znajte, evo, to je lajna VRC, evo smo na dva brzinska ispita imali najbrže vrijeme od hrvatskih posada, tako da, evo, to mi je nekakva referenca. Odlično, ajmo na još jednu kratku pauzu. I evo nas u zadnjem dijelu emisije Gost dana. Pred nama je, koliko vidim za sada, još nekakvih 5 minuta razgovora. Danas, za one koji su se tek sada uključili, pričamo o Quattro River Rallyu. Prvi puta će se održati eto u ovom mjesecu u kojem smo tek zakoračili, dakle u ožujak. Danas nam je prvi, pa mogu reći i da očekujemo da će ovo postati tradicija na kojoj će biti sve veći broj posjetitelja, ali ne samo to, nego sve veći broj vozača. Prijave su još uvijek u tijeku. Fanjak, do 18. ožujka, ako se ne varam. Tako je, da. 7 dana prije službenog početka relija će biti zatvorene prijave i odmah u taj, to je petak, dakle 18. i u ponedjeljak 21. planiramo napraviti jednu presicu, svečano predstavljanje, gdje će već biti onda poznate i posude koje će voziti. Jel znate koliko za sada prijava imate ukupno? Pa mislim da je 15, koliko sam vidio, prijavljenih momčadi. Mi smo postavili limit, ja vjerujem da ćemo preko 60 sigurno imati, ali 90 bi bila krajnja granica, ono koliko može ovaj reli podnijeti, tako da je... 90 momčadi? Posada, da. Pa dobro, ti stvarno neće imati spavat. Da. Ne znam kako ćete to izvesti. Dobro ćemo surađivati s ostalim županijama. Evo, imali smo već i sad slučaj kad je bio i Cro Race, odnosno Tour of Croatia, biciklistička utrka koja je popunila kompletno sve smještene kapacitete od Jastrebarskog pa tamo do Vrbovskog, tako da vjerujemo da će to i sada biti slučaj. Kome
je zapravo ovakav event namijenjen? Zašto ste se u turističkoj zajednici odlučili, osim što očito mislite da će biti profitabilno i da će dodati na vidljivosti našu županiju i grad Karlovac, mora sigurno postojati još neki razlog zašto to radite, neki target, neka publika koja je dobro došla u našu županiju? Pa evo, Željko je spomenuo da prošle godine VRC je zapravo bio pokretač zamašnjak cijele ove priče oko auto motosporta u Karlovačkoj županiji i to je zapravo zajednički nazivnik zašto se to radi. Mi stvarno imamo sjajne predispozicije za organizaciju jednog takvog relija. Vozači inače dolaze na ceste u Karlovačkoj županiji testirati svoja vozila. Imamo 4 rijeke koje su predivne. Prošle godine evo, svjedočili smo i u VRC-u da su većina kadrova iz Karlovačke županije završila nekim svjetskim naslovnicama. Taj spoj predivne prirode, kulturnog nasljeđa, predivnih krajolika, i to želimo pokazati. Inače, Karlovačka županija se profilira kao destinacija aktivnog odmora i ovaj nekakav adrenalinski sport definitivno ide tome u prilog i želimo pozvati ljude da dođu uživati u adrenalinskim događajima, spektaklu i istovremeno uživati u prirodnim ljepotama i na taj način se događa i turizam zapravo. Ova ekipa iz VRC-a se ne ljuti što mjesec dana prije organizirate prvi ovakav reli? Pa ne, evo da pače, oni nam daju punu podršku i predsjednik Hrvatskog automobilističkog karting saveza je bio na našoj presici početkom prošlog mjeseca. Definitivno ide u prilog tome, dakle cijela ta popularizacija sporta i Hrvatske pa tako i Karlovačke županije kao mjesta gdje će vozači moći tijekom cijele godine dolaziti, voziti, i jedan ovakav rally koji je, ajmo reći, presedan, jer će biti jedna sjajna uvertira u VRC, svakako ide u tome u prilog. Jeste si otvorili neku službenu stranicu, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok? Jesmo, osim ovog potanjeg, postoji službena web stranica quattroriverrally.com, tu je i Facebook stranica, Facebook event, gdje se mogu dobiti sve servisne informacije, online prijave su za vozače, tako da u realnom vremenu možemo pratiti ko se prijavljuje. Biti će još puno zanimljivih informacija i uputa za same gledatelje, tako da pozivamo sve vaše gledatelje da prate. Prijenos toga, hoće li se raditi? Evo, pada mi jedna televizija lokalna na pamet koja bi mogla raditi prijenos. Evo, da pače. Iskreno, veliki je ovo logistički zahvat i teško je dogovoriti nekakva televizijska prava za prvu godinu, tako da nismo išli, još nismo došli na tu instancu, ali ako postoji intencija s lokalne razine, da pače. Evo za kraj, Željko 1. Pitala sam već kakva su očekivanja, o prirodi znamo sve, ja mislim, u Karlovačkoj županiji, ovo ipak jest jedan lokalni medij i lokalna televizija i lokalni radio, pa nećemo se tu sad previše veličati, mi Karlovčani i žitelji županije znamo i one loše strane cijele te prirode, ali vjerujem da sukladno kako se bude raslo sa ovakvim eventima, da će se i neki dijelovi popravljati, jer radi se puno, tome svjedočimo. No, što te nekako najviše veseli kod ovog eventa? Pa to je, taj event je zapravo jedno ostvarenje, jedna moja davna želja, ono, znači doveo sam, ja ne želim veličati sebe, ali sport koji volim se dolazi u moje dvorište, ono, dolazi u te nekakve moje ceste po kojima sam iz djetinjstva i to je ono kao da radim rođendan i sva djeca iz vrtića su mi došla na rođendan, ne? Da, pa lijepo. Tako se sjećam. I financirati to Karlovačka županija. Volio bih da bude, možda u budućnosti, evo, nadam se. Dobro, a što bi rekao, tko se može doći, obitelji s djecom? Pa da, ja mislim da stvarno je ovo, iz perspektive gledatelja, stvarno je za bilo koga, i za mlade i za stare, ovoga, na kraju krajeva to se odvija se u prirodi, na otvorenom, na čistom zraku. Samo ono što je bitno, bitno je poštivati nekakve sigurnosne upute, znači držati se relativno što dalje od same ceste kuda se vozi, pogotovo izbjegavati nekakva kritična mjesta koja se mogu označiti kao zone izlijetanja.
biti vrlo oprezan, jer ti auti stvarno mogu u nekakvom nepredviđenom trenutku nepredviđeno sletiti s ceste, tako da sigurnost prije svega, ali uživati evo u tim ovoga bravurama naših najboljih vozača, bodriti ih na kraju krajeva, jer evo kao vozaču uvijek je jako, jako lijepo vidjeti publiku uz cestu, to je kao i u svakom sportu jedan veliki pokretač. Imaš sigurno neki tim ljudi koji navija za tebe, jel? Pa evo to me lani iznenadilo na VRC-u, mislim da to nikad prije nisam doživio, stvarno na par punktova je bilo mojih prijatelja koji su ono napravili nekakve transparentne zastave, to je stvarno ono baš ispunilo srce, moram reći, to je bilo jako lijepo, nebitno da li će tako biti sada ili ne, kažem, bitno mi je samo da se event održi, da bude što brojniji po pitanju i vozača i gledatelja, da nas lijepo vrijeme posluži, to bih volio isto, i da na kraju krajeva ono, da svi budu zadovoljni, da svi kažu zašto ovo nismo radili prije. Pa evo, ja se iskreno nadam da će tako i biti, sa transparentima ili bez njih, Željko, mi te volimo. A može i ja mali throwback u 2009. kada smo imali svjetsko prvenstvo u rukometu u Hrvatskoj, pa je naš Domagoj Duvnjak ubio Hrvatice i sve su nosile transparente. Dule, ženi me, tako je bilo. Tako da, pripremi se na to. Bili ste sjajno društvo, mi smo došli do samog kraja, nadam se da se vidimo na ovom prvom izdanju adrenalinskog sporta, da ćemo podržati ovu priču kao pravi žitelji županije i naravno građani Republike Hrvatske. Hvala vam puno. Hvala vam.